Dobro veče, ovo je šesti Blender tutorial. Jedan od gledalaca je postavio jedno pitanje u vezi izmene modela za aviona za Flight Gear. Inače, Flight Gear je simulacija letenja, to jest open source simulacija letenja i postoji dodatak za Blender koji omogućava uvoz i izvoz modela i pravljenje modela aviona i izmenu modela aviona za tu igru. Nisam dovoljno upoznat sa tehničkim detaljima same igre, tako da ne znam same detalje pravljenja modela za tu igru, animiranje eventualnih pokretnih delova i samu veličinu 3D modela, ali ću objasniti kako izmeniti model aviona, već postojeći model aviona i kako napraviti teksture za taj avion i kako korigovati teksture posle promene veličine aviona. Ja sam 3D model aviona preuzeo sa sajta blendswap.com. Inače, to je low poly 3D model. To low poly znači da ovaj model ima jako malo detalja, ali za potrebe ovog tutoriala je sasvim ok. A pretpostavljam i da se u samoj igri koriste modeli koji nisu baš preterano detaljni, jer bi to dosta opteretilo procesor i igra bi radila sporije. Evo, ja sam već uvezao ovaj model aviona u Blender. Prvo što ću da uradim je da napravim teksturu za ovaj avion. Pošto ovaj model dolazi bez ikakve teksture i vidite da ima jako malo poligona. To radim iz dva razloga, da vidite kako se prave teksture, da vidite kako se menjaju teksture, koje programe koristim i da vidite kako to sve uopšte funkcioniše u Blenderu. Kao prvo kliknuću ovde da bih ovaj default prikaz promenio u UV editing. Zatim, na ovoj desnoj strani prozora kliknuću ovde na Edit mod i sada su selektovani svi poligoni. Ako slučajno nisu selektovani svi, kliknite na A jednom ili dva put da biste ovako sve selektovali. Zatim kliknite ovde na Mesh, pa na UV Unwrap, pa na Smart UV Project i kliknite na OK. Ovo je brži način za pravljanje ove mreže, te takozvane UV mreže, te takozvane mreže UV projekcije, jer postoji drugi načini, ali za potrebe ovog tutoriala je sasvim ok. Zatim što treba uraditi je kliknuti ovdje na UVs, pa na Export UV Layout. Ovdje smo automatski dobili naziv, ostavit ću takav naziv kako jeste i kliknuću na Export UV Layout. Ono što smo dobili je ovaj ovdje je ova ovdje slika sa mrežom poligona ovog 3D modela. Ovu mrežu ću sada da učitam u neki program za grafiku. Možete koristiti program koji vam odgovara, ali ja ću za ovu priliku koristiti Inkscape. Sada ću ovdje kliknuti na Open i kliknuću ovdje na Boeing 727 Low Poly i kliknuću na Open. Ako vam slučajno ovdje u Image Dopis stoji ovo From File, kliknite na ovo Default Image Import Resolution. OK. I samo ovdje proverite da li se slaže rezolucija sa ovom slikom ovdje. Dakle, slika je u rezoluciji 1024x1024 piksela i ovdje isto 1024x1024 piksela. Dobro. E sad, sljedeće što treba uraditi, prvo ću samo da smanjim ovaj prozor da biste bolje vidjeli što ja radim. Kao prvo napravit ću ovdje prozore. Kliknut ću ovdje na ovaj alat za pravljenje pravougaonika i prozori, recimo, za potrebe ovog tutoriala neka budu plavi i sljedeće što ću da uradim je da ih malo smanjim. Kao što vidite, ovdje vam je jedna strana trupa, ovdje je druga strana trupa. Ovo je donji deo, ovo je gornji deo, ovo je ovdje repni stabilizator, ovo je ovdje repni vertikalni stabilizator, ovo je repni horizontalni stabilizator, gornji i donja polovina, i tako ovdje su krila, levo i desno krilo, gornji i donja polovina, ovdje su točkovi i motori. Tako da svaki detalj možete da
da napravite, da obojite. To jest da svakom detalju dodate boju koju želite i eventualni natpis. E sad, pošto ove ovdje skroz četvrtasto, a prozori na avionima su malo zaobljeni, kliknuću ovaj ovdje alat i ovako ću da zaoblim prozor. Ovo ne radim baš 100% precizno kako bi to trebalo se raditi kod finalnog modela, ali za potrebe ovog tutoriala je sasvim ok. I zatim što ću da uradim, kliknut ću ovdje na Stroke Paint, kliknut ću ovdje na Flat Color i bit će crna boja. Evo, već je izabrana crna boja, ovdje možete da menjate boju. To će biti kao neki border oko ovoga. Sad ne znam točno na pravim avionima koja je boja taj border, to je ova izolacija gumena, ali nije ni bitno. Za potrebe, kao što rekao, za potrebe tutoriala ovo je sasvim ok. I kliknut ću na Stroke Style i dobro, ovdje već je namješteno na jedan piksel. I eventualno ću još malo da smanjim ovaj prozor i vratit ću ovdje da bude jedan piksel na ovaj strok i postavit ću ovdje ovaj prozor. I zatim ću ovaj prozor da dupliram sa ctrla D na tastaturi. Jedno 20 puta sam ga duplirao i sada ću da rasporedim ove prozore duž trupa. Kliknut ću dakle ovdje, držim ctrl i da bih ovo pomerao snapovano po vertikali. I postavit ću recimo ovdje negdje. I dalje držim ctrl i samo pomeram ove prozore, raspoređujem ih. Nije toliko bitno da ih precizno odmah rasporedite. Postoji u Inkscape-u alat koji će to automatski da vam rasporedi prozore da budu podjednako raspoređeni. E, sada ću da selektujem sve ove prozore ovako i ima ovaj alat ovdje i prvo ću da promenim umjesto da bude page da bude na last selected i kliknut ću da centriram po vertikali zato što su mi neki prozori se malo pomerili i zatim ću kliknuti ovdje na ovo ovdje da ih rasporedim ravnomjerno da budu raspoređeni. I sve zajedno njih ću da grupišam, pritisnut ću, držat ću na tasturi ctrl i pritisnut ću G da bi grupisao, da budu kao jedan objekat i samo ću da ih postavim recimo ovdje, otprilike ću da ih ravnam po ovoj ovdje liniji. Sada ću sve ovo da dupliram, ctrl D na tasturi i držim ctrl da bi snapovano bilo pomerano na ovu stranu i to ću isto da uradim ovdje s njim što vidite ovdje mreža je malo pod nekim uglom tako da ću morati ovo da malo kice zarotiram. Dakle, još jedan klik ovdje i dobit ću ove alate za rotiranje i malo ću da pomerim ovdje, samo vidim da li je paralelno, jeste, otprilike paralelno ovdje s ovom linijom. Poklapa se otprilike ugao, za potrebe tutoriala ne mora da bude 100% precizno. Eventualno što još možete da uradite je da docrtate ovdje prozore za pilotsku kabinu, ali dobro da ne bismo gubili vrijeme dalje, to za ovaj tutorial nije bitno. I još ću eventualno da uvezem, recimo ovdje da imamo oznaku na vertikalnom stabilizatoru. To ću kliknuti ovdje na import. Ok, i samo ću da postavim ovo ovdje. E sad možda neću iz prve potrefiti ovo, pretpostavljam da je ovdje gornji deo, samo da zarotiram. Ovako. Ctrl D na tasturi da dupliram ovo, postavit ću ovdje recimo. E, otprilike sam nacentrirao da budu po ovoj ovdje liniji, da dodiruju da ovi znakovi dodiruju ovu ovdje liniju i ovu ovdje liniju. Sad ja nisam baš siguran da li sam potrefio ovo dobro, ali to ćemo brzo provjeriti. Sljedeća stvar koju moramo da uradimo je da obojimo ostatak aviona. Da ne bi sad ručno bojao svaki ovaj detalj, samo ću napraviti još jedan prvougaonik. Pošto je ovaj alat zapamtio da je prethodni prvougaonik bio zaobljen, on ga ovdje drži zaobljenog, kliknut ću na ovaj ovdje alat da bi bila ivica.
kliknut ću ovdje desnim tasterom da isključi, remove stroke, da bih uklonio stroke i povećat ću veličinu ovog kvadrata na 1024 puta 1024 piksela sa PG down na tasturi, spustio sam ga da bude skroz u pozadini i ovdje ću da prebacim na page i centrirat ću ga na stranu. E sad ću jedino da promijenim boju ovoga, recimo da bude, ajde neka bude beli avion. To je za sada to, da ne bih dalje gubio vrijeme sa ovom teksturom. Jedino što ću vam još reći, ovdje imate također i mreže za točkove i za motore, tako da možete to i to obojiti, ali nekada za sad ovako dosta. Zatim ću da sačuvam projekat, kliknut ću na File, Save As i bit će sačuvano kao SVG format, to je Inkscape format, u slučaju ako treba nešto naknadno da popravljam. I zatim ću kliknuti ovo ovdje ikonu da izvezem PNG file, kliknut ću ovdje na page, da je bio izvezen ovaj file u rezoluciji 1024x1024 piksela i ovdje ću da promijenim ime export as u, samo ću da overwriteujem ovaj file ovdje, kliknut ću na save i export. Kliknut ću na replace i to je to. Sada ću ovdje da uvezem ovu sliku, kliknut ću na open, ovaj file što sam sada sačuvao i open image. Evo vidite, ovako izgleda uvežena slika i sada ću ovdje da prebacim na object mode i ovdje ću da promijenim da se prikazuje tekstura. Evo vidite, prozori su dobro ispali, međutim problematičan je ovdje znak jat. Moram prvo malo da ga pomerim na gore kao prvo i da ga obrnem za 180 stepeni. Sačuvat ću ove izmjene prvo u Blenderu i sada ću opet da se vratim u Inkscape. Kao prvo selektovat ću oba ova jedna znaka, kliknut ću prvo ovdje, pa držat ću Shift i kliknut ću ovdje i pomerit ću sve zajedno i držat ću crtalo na tasturi i pomerit ću sve zajedno ovdje recimo. Zatim ću kliknuti na ovaj ovdje znak i pomeriti ga malo ovamo da dodiruje ovu liniju. I ovaj ovdje ću isto pomerim da dodiruje ovu liniju. Da smo rekli, treba da se obrne za 180 stepeni. E, to ćemo odmah da uradimo. Kliknut ću opet na Save Document i ovdje na Export. Ali prvo moramo Page da aktiviram i Export. Zatim na Replace. Opet se vraćamo ovdje na Blender. Ponovo ću da uvezem ovaj file. E, sad je dobro ispalo. Evo, sad jat lepo stoji, doduše čini mi se da je malo pod nekim uglom, ali dobro, nema veze za potrebe, kao što rekao tutoriala, nije ni bitno. Vratit ću se ovdje na default i zatim ću kliknuti ovdje na texture i na new. Biće novi materijal, ovo sam trebao odmah da uradim, ali dobro, nema veze. Kliknut ću new, novu teksturu i kliknut ću ovdje na Boeing 727 low poly. I sada ćemo da imamo kako to izgleda kad se izrenderiše. Napravio sam grešku u smislu da sam ovaj beli kvadrat poslao skroz dole, pa se sada vide i ove sive linije. Samo ću da kliknem jednom na page up, kliknut ću ovdje na save i na export ovdje, replace i ponovo ću da uvezem ovdje. U stvari moram da kliknem ovdje na reload current image, sad je ok. Ja sad kad kliknem F12 da izrenderišem ovaj avion, evo dobili smo dakle low poly model sa, da tako nazovem, low poly teksturom. Sada dolazimo do onog dela gdje je gledalac pitao kako da izmeni sam model. On je konkretno htio da malo produži jedan model, sad ću vam to pokazati odmah kako da produžite model. Dakle, ovdje umjesto object mode prebacite se na edit mode. Samo ću ovdje prebacim na solid da
ne bi zbunjivala ova tekstura, da bi se bolje videlo, i aktivirat ću ovo ovdje, da bi se video i ovaj, da bi se videle poligoni i sa druge strane. Zatim kliknut ću na A na tastaturi da deselektujem sve i kliknut ću sada B na tastaturi, pritisnut ću levi taster miša i držat ću pritisnut levi taster miša i pomeram ga ovako. I sve što je obuhvaćeno ovim pravogonikom će biti selektovano. Evo vidite, svi ovi poligoni su ovdje selektovani i sada ću da kliknem levim tasterom miša na ovu ovdje zelenu strelicu i povući ću je u levo. Vidite kako povlačim levo ili desno, ja skraćujem ili produžavam ovaj model aviona. Evo ja ću da ga produžim ovako malo više. I evo dobili smo da je ovaj model aviona produžen. S tim što kad ovako radite stvari, doći će do deformacije teksture. Kliknut ću ovdje na texture i kao što vidite, ovaj deo koji je produžen, tu su deformisane teksture. To može da se sredi. Dakle, opet prelazim ovdje na UV editing. Opet ću ovdje da pređem na edit mode. Pritisnut ću A na tastaturi da selektujem sve ove poligone i kliknut ću ovdje na mesh i na UV unwrap i smart UV project. E sad, pre nego što kliknem ovdje na OK, obratite pažnju ovdje na ovu mrežu ovdje, kako će da se promeni topologija mreže. Kliknut ću OK i evo vidite kako se promenila ovdje topologija ove mreže. I sada ću ovo se ovdje vratiti na default i kao što vidite kako sam promenio UV projekciju, tako se sad deformisala skroz ova tekstura. Ono što moram da uradim je da se vratim na UV editing i da kliknem ovdje na UVs, zatim na export UV layout. I ovdje ću ga nazovem low poly 1. I kliknut ću na export UV layout. I opet sve iz početka, dakle ponovo se vraćam na Inkscape. Izbrisat ću sad ovu staru mrežu, nije više potrebna. Uvešću novu mrežu. Dakle, low poly 1, open. OK. Klikom na ovu ovdje ikonu i ovdje treba da bude page. Postavit ću da mi bude na sredini. Sad što treba da uradim je da popravim ovu teksturu. Dakle, ovo jat treba da se pomeri ovdje, kao što smo rekli, dodiruje ovu ovdje liniju. Ovi prozori idu ovdje. Dakle, da dodiru ovu ovdje liniju i ovi prozori mislim su ok, ajde još malo da ih pomerim. To bi bilo to. Čini mi se da sam obrisao ovaj kvadrat, daj napravit ću novi, nije mi bitno. 1024 piksela puta 1024, centrirat ću ga i sa page down ću da ga spustim. Zatim ću da kliknem ovdje na file save as. Nazvat ću ga low poly 1, save, i ovdje ću da ga eksportujem. Klikat ću na export i bit će ovdje low poly 1 također, i klikat ću ovdje na page i na export. Klikat ću na replace i opet se vraćamo u Blender. I ovdje sada uvozimo ovaj file low poly 1, open. Evo vidite, sad je to bolje postavljeno. Ovdje se vraćamo na default. Evo vidite kako je već popravljena tekstura. E sad, eventualno, treba dodati ovdje još prozora. Doćemo
Odmah da popravimo. Ovdje ću da izbrišem. Ponovo ću da ga napravim. Ovo belu boju ću da vratim u pozadinu i samo ću da dodam ovdje nekoliko prozora. Znači držim pritisak, pošto je sad ovo grupisano, ako držim CTRL mogu da selektujem pojedinačni prozor i plus Shift mogu da selektujem nekoliko prozora. Ajde, neka selektovat ću ovih nekoliko prozora. Pritisnut ću CTRL D na tasturi da ovo dupliram. Držat ću CTRL na tasturi i pomerit ću ove prozore ovamo. Ajde, otprilike neka bude ovako, nije toliko ni bitno. I sada ću opet ovo da dupliram, CTRL D na tasturi, držim CTRL opet pritisnut, pomeram celu grupu prozora ovdje i sada ću ovdje morati da ih opet rotiram da bi se poklopili sa ovom ovdje linijom, to što je iz nekog razloga ova ovdje strana pod izvesnim uglom. Evo, recimo, otprilike bi to bilo to. Samo držim CTRL i da pomerim ovdje. Otprilike to slažem, otprilike s ovom linijom. Ne mora da bude baš toliko precizno, ipak je ovo samo tutorial da vam objasnim osnove svega ovoga. Kliknut ću ovdje na Save Document, kliknut ću ovdje na Page i kliknut ću na Export i Replace. Ovo mi više ne treba, ponovo ću da učitam ovu teksturu ovdje, ovako, i kliknut ću na Low Poly 1 panel i Accept. I kao što vidite, sad smo dobili više prozora, doduše mora da se uradi i to i ovdje u UV editoru. Jer ono što je ovdje u UV editoru, to se prikazuje i ovdje u režimu pogleda koji prikazuje teksturu. Vratit ću se na default i izrenderisat ću ga na F12. Da, opet sam napravio istu grešku kao malopre. Dakle, morate ovu mrežu da postavite skroz u pozadinu. Save, Export, Page i Export i Replace. Zato vam savjetujem da uvijek čuvate Inkscape-ov originalni SVG file zbog naknadnih izmena. Kad radite teksture, verovatno ćete mnogo puta da se vraćate da popravljate stvari. Zatim ovdje Reload i u UV editingu da ponovo učitam ovu teksturu. Da se vratim na default pregled i ovdje na object mode i evo vidite. Sada sam povećao broj prozora da bi sam produžio model ovog aviona. I sada ću pritisnem F12 da izrenderišem ovo i evo kao što vidite. I sada kao što vidite, broj prozora se ovdje slaže sada sa dužinom aviona. Ono što još može se uradi je da se dodaju vrata, da se dodaju ovdje prozori na kokpitu, da se dodaju ovdje linije, ovi spoileri ovdje napred i zakrilca ovdje u ovom delu. Isto to da se uradi ovdje sa kormilom pravca i sa ovim ovdje zakrilcima ovdje. Da se točkovi oboje u crno, da se stave ovdje recimo neke oznake, recimo broj aviona, ali dobro, to ćemo nekom drugom prilikom, da ne bih pretjerano dužio u tutorialu. U svakom slučaju, samo da sačuvam ovaj projekat, save, odnosno save as, i nazvat ću ga low poly 1. Ovo je u stvari jedan od načina kako da ovo uradite. Jer recimo postoje high poly modeli gdje su prozori baš ovdje i fizički modelovani, dakle nisu ovako simulirani prozori kao što sam ja sad uradio sa teksturom, već su baš prozori modelovani. I ovdje su u stvari rupe i napravljeni baš prozori. Ovo je prvi tutorial na ovu temu, zanimljiva tema, nastavit ću sa ovim tutorialom. Ima tu još jedan deo pitanja koje je postavio gledalac, drugi deo pitanja. Ovdje gledalac pita kako da
model 3D kokpita uklopi u neki drugi model i kako uraditi kako da jedan objekat ili model postaviti u drugi i da odgovara dimenzijama. Posao ovaj tutorial je već prilično dužija. To ću malo da ubrzam ovaj odgovor. Dakle, kliknut ću ovdje na nju. Napravit ću još jedan objekat, Shift A i nek bude također Cube. I samo ću da postavim negdje ovdje ovu kocku iza i malo ću da promijenim veličinu. Klikom na S, malo ću da povećam. I samo ću da promijenim boju da bi se bolje vidjelo što radi. Recimo neka bude neka plava boja, a ovdje neka bude crvena boja. E sad, da biste mijenjali veličinu objekta, markirate objekat desnim tasterom i pritisnete S na tastaturi. Kad pritisnete S na tastaturi, objekat se mijenja veličinu po svim osama. Tako da recimo ako želite ovu kocku da ubacite u ovu plavu kocku da ubacite u crvenu kocku, smanjite joj veličinu i postavite je recimo ovdje. Uklopite samo ovako. Evo vidite, tako sam uklopio, eventualno još malo da povećam, da se baš uklopi. I evo, to je uklopljen. Dakle, ako želite da smanjite objekat. E sad, može nekada se desi da želite objekat da smanjite ili povećate samo po jednoj osi. Dakle, pritiskom na S, po svim osima se menja veličina objekta. Pritiskom na S, pa zatim na X, menjate veličinu objekta samo po X osi. Ako pritisnete S i Y, menjate veličinu objekta samo po Y osi. A ako pritisnete S i Z, menjate veličinu objekta samo po Z osi. Tako da možete da ga precizno namestite onako kako vam odgovara. Evo recimo ovako. Tako da ako vam treba da neki objekat uklopite u neki drugi objekat, da ga smanjite, onda to radite na taj način. Ovako sam malo na brzinu odgovorio i na ovaj drugi deo pitanja. Ja ću u narednom tutorialu nastaviti da radim na teksturama ovog aviona. To je u principu tehnika rada u Blenderu. Eto, to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.